zahvaljujem organizatorima na pozivu veselim se što sam tu zaista mi je drago što, se, što mogu u ovom, pred ovim auditorijem otvoriti ovu temu koja niti je nova niti je opasna po mom dubokom uvjerenju niti je revolucionarna a radi se o temi decentralizacije odnosno razvoja lokalne samouprave čime se znanstveno i profesionalno bavim već 15 godina kao znanstvenik kao nastavnik na sveučilištu i kao radoviđen gost na ovim i sličnim prigodama i nekad sam sebi budem dosadan i frustrira me činjenica što o istim temama na sličan način govorimo već 15 koliko ja sudjelujem u takvim raspravama, a i dulje godina se govori o potrebi reforme lokalne samouprave, decentralizacije, i otprilike nekakvog strateškog, po, sta, strateškog promišljanja razvoja lokalne samouprave kamo ona da ide e, ja ću možda malo manje nisam navikao govoriti ograničen deset minuta slobodno me upozorite da da ok <laughs> jednom kad se zagrijem onda vrlo je teško stati lokalna samouprava se od naše neovisnosti razvija stihijski jel ona je kao sustav koji je već evo, ove godine obilježavamo, neću reći da slavimo jer bolje reći obilježavamo 30 godina sadašnjeg sustava lokalne samouprave. Mi smo nasljeđeni sustav iz Jugoslavije e, promijenili tek dvije godine nakon stjecanja neovisnosti, odnosno nešto više od dvije godine nakon onog božičnog ustava. Dakle, tek početkom 1993. je ustrojen sadašnji sustav lokalne samouprave koji je od početka imao jednu temeljnu manu ili jedan ugrađeni problem a to je da se, da se bazirao na mnoštvu malih lokalnih jedinica i velikim razlikama između snažnih velikih gradova i malih općina sve intervencije od tada pa čak i ona decentralizacija koja je najavljena ustavnim promjenama e, s kraja stoljeća odnosno dvije tisuće i koja je nastavljena onda usnivanjem kategorije velikih gradova, decentralizacijskim politikama u vatrogastvu, socijalnoj skrbi i zdravstvu, nekim drugim područjima, je samo pokuša, sve te intervencije su zapravo pokušaj da se korigiraju oni izvorni iskonski sistemski nedostaci odnosno si, sistemske mane koje lokalna samouprava u Hrvatskoj ima. Ono što je problema, ja neću se praviti da mogu govoriti iz perspektive nekoga praktičara poput gradonačelnika ili nego sa jedne drugačije perspektive, ali mislim da, da, je, da je, da bi, da bi se složili i ivica i, i drugi koji, koji rade u lokalnoj samoupravi da je jedan od temeljnih problema njih kao lokalaca što ne postoji jedinstveni pristup države ka lokalnoj samoupravi lokalna samouprava je nešto različito u resoru zdravstva pa se promišlja na jedan način nešto drugo je u resoru socijalne skrbi nešto treće u resoru obrazovanja ministarstvo financija percipira opet lokalnu samoupravu na četvrti način a ministarstvo uprave, odnosno sadašnje ministarstvo pravosuđa i uprave na neki peti način i nema jedinstvene državne politike ka razvoju lokalne samouprave. To se vidi iz stihijskih mjera ministarstva financija poveća neoporezivi dio e, dohodka pa se smanji prihodi lokalne samouprave. Za ist, u isto vrijeme ili, ne, ili potpuno nekoordinirano ministarstvo uprave smanji broj vijećnika Ministarstvo regionalnog razvoja opet ima neku svoju politiku. Ne postoji jedinstvena državna politika ka lokalnoj samoupravi. Hrvatska je u ovih tridesetak ili nešto više godina svoje samostalnosti, a po tome i poznata i to se često ponavlja i perpetuira, da proizvodimo strateške dokumente i strategije koje se onda ne provode. Ja ću se ovdje založiti za proizvodnju još jednoga koji do sada nikad nije napravljen. Nevjerojatno dakle strategija decentralizacije i razvoja lokalne samouprave ne zato što mislim da će, da će se odmah ona i, i, i provesti ili da će, ali potrebna je jedna sustavna rasprava o lokalnoj samoupravi, potreban je sustavan pristup razvoju lokalne samouprave. Da pitamo opet da provedemo nekakav eksperiment među vama ili na ulici ili bilo gdje, mislim da će 90% posto ljudi se negativno izraziti prema lokalnoj samoupravi naravno ima tu i medijskog utjecaja pejorativne slike koja se, koja se često slika u medijima o lokalnoj samoupravi ali mislim da lokalna samouprava kao institucija na kojoj se bazira razvoj suvremenih država nije slučajno što najrazvijenije europske države su ujedno i najdecentraliziranije a to su danska švedska nizozemska općenito skandinavske zemlje i zemlje beneluksa od tranzicijskih zemalja tu je poljska recimo Češka do neke mjere. Ne kažem da je, da, da se radi o uzročno posljedičnoj vezi, ali o, radi se o izrazitoj korelaciji. Zemlje koje su najviše razvijene su zemlje kojima je lokalna ili neka druga raz, subnacionalna razina vlasti najjača. Zašto? To proistječe već i same organizacijske teorije. Što je okolina u kojoj neki sustav djeluje složenija, to bi se sustav trebao njoj prilagoditi da se decentralizira jer se decentralizirani sustav bolje prilog, prilagođava dinamičnim okolnostima i složenoj okolini u kojoj djeluje, a ona je nesumnjivo sve složenija i nesumnjivo razvoj ide u tom smjeru. I nemajući sustavan pogled i sustavan pristup razvoju lokalne samouprave, sve intervencije, sve mjere, svi zakoni se donose stihijski da bi se korigirala jedna stvar, ali se otvori drugi problem. E, ide se da zapravo se radi o, o igri nultog ishoda jer se jačanjem županija slabe jedinice lokalne samouprave i obrnuto jačanjem gradova se slabe županije što je sve politički osjetljivo naravno. I onda lokalna samouprava u Hrvatskoj e, je zanemarena, je lošija po većini indikatora nego, nego sustavi lokalne samouprave u razvijenim zemljama. Zbog toga svega mislim da nam treba strategija decentralizacije koja će objediniti i financijski aspekt i funkcionalni aspekt i politički aspekt koji je također zanemaren. Do sada je lokalna samouprava je kao nekakav privjesak u strategijama reforme ili razvoja javne uprave. Primjerice u strategiji iz 2015. strategija razvoja javne uprave koja je donesena pred kraj mandata Milanovićeve vlade lokalna samouprava ili razvoj lokalne samouprave je bio predviđen kao jedan od 19 ciljeva. Negdje tu sa strane, 18. 17. ne mogu se točno sjetiti. Lani je donesen nacionalni plan razvoja javne uprave. Gdje opet lokalna samouprava tu nekako e, stavljena kao nekakvo strano tijelo o kojem se ne zna baš što bi se radilo pa se govori o funkcionalnom povezivanju, spajanju, ali se ne govori o decentralizaciji, ne govori se o spuštanju ovlasti resursa i odgovornosti lokalnoj samoupravi. O tome se ne govori. Kao da je sad, kao da je super, a nije super. Zato što postoje mnoga područja i od onih izrazito lokalnih eh, odnosno službi kao što su komunalne djelatnosti pa do ovih društvenih službi zdravstva obrazovanja socijalne skrbi sigurnosnih službi kao što su vatrogasci civilna zaštita gdje su ovlasti razdijeljene kaotično razdijeljene među različitim eh, teritorijalnim razinama gdje onaj neposredno izabrani gradonačelnik ili župan ne može snositi odgovornost za stanje stvari. Ne može cjelovito promišljati razvoj svoje sredine kada mu on ovisi o nizu aktera u tim mrežama županijski ministarstvo, agencija, fond, ovaj, onaj, o kojem ovise njegove politike, ishodi njegovih politika, uspjeh, odnosno krajnji rezultat. Dakle, lokalna samouprava treba dobiti ovlasti koje su cjelovite čije kako da kažem čiji učinci nisu ovisni o drugim akterima lokalna samouprava treba dobiti adekvatne resurse moja je nekakva prognoza da će se porez na dohodak i dalje smanjivati to je jednostavno trend ne samo u hrvatskoj nego i drugdje tako da će lokalna samouprava postepeno ostajati i bez i još bez više prihoda nego što ih ima, treba se osmisliti nov način, novi način e, financiranja lokalne samouprave. Jer kažem radi se o vrijednoj društvenoj instituciji o kojoj, koja bitno i sudbinski može doprinijeti razvoju države, a ne koja je teret na državi koja je koja predstavlja financijsko opterećenje koja je domena u kojoj neracionalnost preklapanja ovlasti, rasipanje resursa, neracionalne investicije, pri čemu svaka općina mora imati dječji vrtić i mora se investirati par miliona kuna ili eura u dječji vrtić koji će onda pohađati 7 ili 8 ili 15 djece. Dakle jedan strateški sustavni pogled na lokalnu samoupravu je nužan da bi ona doista postala ono što Hrvatskoj treba, to je motor razvoja, a ne teret tome razvoju koji se događa unatoč situaciji kakvu sam opisao, a ne zbog situacije, a ne da ona potiče razvoj i da, da, da bude zapravo, da, da daje doprinos tom razvoju. Je. Nisam iskoristio cijelo vrijeme, zahvaljujem na pažnji. i radłem się drugim